Draga braćo i sestre, dragi hodočasnici, nadam se da nakon ovako svečano i lijepo otpjevanog Svetog Evanđelja ja svojim riječima neću pokvariti ovaj dojam i utisak koji odjekuje u našim srcima. Prošlo je više od 600 godina kako je Gospodin naš Isus Krist u ovom gradu i u ovom kraju 1411. godine svećeniku koji je slavio svetu misu i posumnjao u stvarnost pretvorbe kruha i vina u tijelo i krv Isusa Krista, htio potvrditi svoju stvarnu prisutnost pod euharistijskim prilikama svoje krvi. Nije on jedini svećenik kojem se to dogodilo. I nije se to dogodilo samo ovdje, nego na mnogim mjestima širom svijeta. Nekoga će ova činjenica sablazniti i pitaće kako je moguće da svećenik posumnja u ono što je temelj naše vjere i od čega živimo mi kao Kristova crkva. Pitanje ima svoj smisao, ima svoju težinu, ali mu možemo pristupiti i na drugačiji način. Ono što se dogodilo ovdje u Ludbregu prije više stoljeća pokazuje kako taj svećenik kojem je Isus Krist htio pokazati svoju stvarnu prisutnost pod prilikama kruha i vina, nije šablonski slavio svetu misu. Za njega Euharistija nije bila posao koji se rutinski odradi po određenim rubrikama koje znaš gotovo na pamet i svaki dan ponavljaš cijelog svog života, nego se pitao kako je moguće da nakon posvetne molitve koju izgovorim i znaka križa kojeg napravim, to sada više nije kruh i vino, nego su tijelo i krv Kristova. A opet su nakon te posvetne molitve taj kruh i vino zadržali i svoj okus i miris i oblik i čini se kao da se ništa nije promijenilo i da je sve ostalo isto. Možda se taj svećenik pitao i ovo, ma je li moguće da se taj Isus Krist, koji je pravi Bog, u istinu svaki puta tako ponižava i po mojoj molitvi uprisutnjuje u prilike tijela i krvi, a ja sam samo običan čovjek, grešnik koji puno puta i nedostojno pristupam ovom sakramentu i da bi po meni ovakvome možda jadnom i smotanom činio tako čudesan znak i očitovao svoju stvarnu prisutnost. Osjećam i uvjeren sam da taj svećenik nije automatski odrađivao svete mise. Nije ih slavio bez vjere, nego je u svaku tu svetu misu unosio sebe. Unosio je svoju vjeru koja nije bila savršena, ali je bila njegova vjera, kakva, takva, ali njegova. Vjera koja traga, traži objašnjenja, koja želi doći do istine, koja želi imati neku sigurnost da je na pravome putu i koja će njemu biti čvrsti oslonac kroz život. Vjerujem da je taj svećenik htio biti pravi svećenik i zato je bio tražitelj istine. A Isus Krist je nagradio to iskreno traženje ovim čudesnim znakom svoje krvi. Drugo što mi daje misliti da taj svećenik je bio dobar i svet svećenik je činjenica da je on to vino
koje se pretvorilo u krv Kristovu, ulio u jednu ampulu, brižno čuvao i kao zaliven o tome šutio sve do svoga smrtnoga časa. Nije ovo čudo koje mu se dogodilo objesio na velika zvona. Nije napravio od njega reklamu i paradu, nego je Kristovu krv sačuvao kao neizmjernu dragocjenost koju je njemu Gospodin učinio, od koje je on živio sve do svoje smrti. Govorim to i radi toga što se uvijek, kao i danas, sve može zloupotrijebiti. Pa čak i ono što nama osobno Gospodin učini kao osobiti dar milosti, mi možemo okrenuti sebi na propast. Nije mali broj oni koji su u svome životu zbog svoga razvratnog načina života dotaknuli dno dna. A onda ih je Božja milost pohodila i tako snažno prožela da su se obratili i promijenili svoj život. Ali ostatak svog života provedu u nekom takozvanom svjedočenju i idu od jednog mjesta do drugoga, od jedne crkve do druge, od jedne zajednice do druge i hvale se svojim bivšim grijesima. Jer su spoznali da se danas sve može unovčiti i od svega se može dobro živjeti, čak i od grijeha. Ostaju samo dva pitanja. Jesu li se stvarno obratili i hoće li im njihovo obraćenje biti na spasenje ili na propast? Volio bih da svi vi koji ste danas došli u Ludbreg i vi koji nas slušate putem elektroničkih medija, koji štujete krv Kristovu, da se vratite svojim domovima neobraćeni. Ne može se čovjek obratiti u trenu, ne može se obratiti na jednu propovjed. U životu je sve proces i sve traži svoje vrijeme, pa tako i obraćenje. Ali da od ove svete Euharistije pa do svake druge koju budete slavili i u kojoj budete sudjelovati, da u svaku svetu Euharistiju unesete što više sebe, svoga ja, svoga života, svojih pitanja i traženja, svojih radosti i žalosti, svojih sumnji i nadanja, svojih molitava i zahvala. Ne bojte se pitati Isusa, ne bojte mu se reći vaše sumnje i vaša neslaganja, vaše muke i vaše slabosti i grijehe. Isusu smijete sve reći, sve ga možete pitati. Ne morate se s njime odmah ni složiti, možete mu čak i prigovarati. Ali molim vas, samo jedno nemojte nikada napraviti u svom životu. Nemojte nikada od njega otići i nemojte mu leđa okrenuti. Što god da vam se dogodi, u kakvom god stanju da se nađete, u kakvu god krizu vjere upadnete, sve što je ljudskoj prirodi prirodno možete upotrijebiti, samo uvijek ostanite uz Isusa Krista. Možete mu reći da ga ne razumijete, da ga ne shvaćate, da ne možete to što vam se dogodilo dokučiti, ali na koncu mu recite da ćete unatoč svega ostati uz njega. Budite sigurni da će odgovor stići i da Gospodin neće šutjeti. On će pronaći načina kako da vam progovori, kako da vam se objavi, kako da rasprši vaše sumnje. Nikada Bog ne ide iznad naših sila i nikada od nas ne traži nešto, a da prije toga već unaprijed ne bi dao svoju milost.
svakom našem činu prethodi njegova milost i snaga njegova duha da možemo učiniti ono što on od nas očekuje. Vjerujem da je u tome duhu i današnje evanđelje. Mislite li da su apostoli Isusa u svemu razumjeli? Čuli ste danas Petrovo ponašanje. Sveti Petar je već 3 godine s njim, prati ga u stopu, živi s njim, gleda njegova čudesa, gleda što je njemu sve učinio. Prošle nedjelje smo čuli kako je na Isusovu riječ po olujnom moru hodao. Toliko je toga čuo od Isusa, ali još uvijek nije shvatio temeljnu poruku evanđelja, da Isus nije došao na zemlju sebi ugađati i nije došao sebi neko zemaljsko kraljevstvo graditi, nego druge usrećiti, drugima činiti dobro, za druge živjeti, za druge svoj život dati, svoju krv proliti. Uvijek se smatralo da je krv život i onaj tko daje svoju krv spašava život drugima. I oni koji su spremni svoju krv proliti da drugi žive, njih u svijetu zovemo herojima i klanjamo im se, a u crkvi tako zovemo mučenicima i najsvjetlijim svjedocima vjere. Isus to traži od svakoga tko želi biti njegov učenik. Hoće li tko za mnom, neka se odreče samoga sebe, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Ne može se biti Isusov ako se ne živi kao on. Kad je on, Bog, postao čovjekom, kaže sveti Pavao apostol, on je sebe oplijenio, kao da je sam sebe opljačkao, sam sebe razbaštinio, ispraznio je sebe od sebe samoga. Makar nije prestao, niti nije mogao prestati biti Bogom, on se na svijetu tako ponašao i tako je sakrio svoje božanstvo iza ljudskoga tijela i ljudske naravi, jer nas nije htio zabljesnuti svojim božanstvom, nego je došao k nama kao jedan od nas. Ako želimo biti njegovi, moramo sebe razbaštiniti, sebe oplijeniti, sebe decentralizirati, sići sa svoga umišljenog prijestolja, biti slobodni od samih sebe, rasterećeni od sebe, od svoga egoizma i u isto vrijeme trebamo uzeti svoj križ i ići za njim. A što se uzima? Uzima se ono što se voli, što se hoće, što se želi. Isus puno puta govori o križu, ali nikada ne kaže da se križ mora uzeti, nego kaže ako želiš biti moj učenik, ako želiš svoj život spasiti, ako želiš savršeno živjeti, kod Isusa je uvijek ako ti to želiš, ako ti to hoćeš, ako si se ti za to predijelio, onda uzmi svoj križ. Uzeti svoj križ znači uzeti svoj život odgovorno, svjesno, slobodno i omogućiti da tvoj život postane ugodno prebivalište za drugoga. Odričem se sebe da u sebi nađem mjesto za tebe i prihvaćam svoj život, jer taj moj život, to je moj križ. I uzimam ga kao dragocjenost koja daje smisao
cijelom mom životu. Jer ni Isus Krist nije svoju svemogućnost pokazao ni onda kad je vodu u vino pretvorio, ni kad je kruh umnožio, ni kad je oluju na moru stišao, ni kad je mrtve iz groba dizao, nego kad je na križu visio. Isus Krist je svemoguć samo u jednome, u ljubavi. Ne postoji veće svemogućnosti na svijetu od ljubavi. Nitko i ništa ne može kao što ljubav može. Samo ljubav može ljubiti tako da onom koji ljubi ne bude dobro. Samo ljubav može ići iznad sebe i više od sebe i željeti drugome više nego što želiš sam sebi. Samo ljubav može dati svoj život za život drugoga. I samo je to prava ljubav. Umrijeti da drugi živi. To nam svjedoči svaka sveta Euharistija koja je gozba i žrtva Isusa Krista. Nemojte zaboraviti ta dva važna elementa Euharistije. Euharistija je gozba ljubavi. Ona je pobjeda života nad smrću i nad grijehom. Zato Euharistija mora biti lijepa, mora biti svečana, mora biti raspjevana, mora biti ovako dotjerana. Ovdje se treba lijepo osjećati. Ali nemojte zaboraviti da Euharistija je i žrtva. Nama je lijepo zato što je jedan na križu za nas visio. I ta ljepota i to spasenje koje nam je darovano, njega je koštalo života. I zato ponavljam to cijelo ovog ljeta, pa ću i ovdje, jer nikad nisam imao ovakvu masu svijeta. Ja sam tamo na otocima, pa ste čuli i za ono famozno zrče. Onda ja kažem, crkva nije zrče, crkva nije disko, crkva nije zabavište. U crkvu se ne ide zato da se uživa. U crkvu se ide da se nauči živjeti, da se nauči svoj križ života nositi. Euharistija je žrtva. I ta žrtva je ostavila tragove na tijelu Isusa Krista. I kao uskrsnuli, on zauvijek nosi ožiljke razapinjanja. I zato svi oni koji se žele udati i oženiti, svi oni koji žele izabrati svećenički redovnički život, neka se ne žene i ne udaju. Neka ne idu u svećeništvo i redovništvo ako nisu spremni biti razapeti. Nema te ljubavi koja ne krvari. Nema te ljubavi koja ne razapinje. Nema te ljubavi koja ne ostavlja ožiljke. Samo razapeta ljubav je prava ljubav. Samo tamo gdje si spreman umrijeti da drugi živi, tu će biti dobro i njemu i tebi. Bez toga nemojte kretati ni u što. Biće manje rastava braka, bit će bolji i svetiji svećenika, redovnika i redovnica. Idite, kopajte, radite nešto, kajte se za svoje grijehe, ali nemojte ulaziti u nešto gdje ćete biti sablazan svijetu. Ako niste spremni trpjeti, ako niste spremni svoj križ, a to je svoj život, uzeti, onda trebate još puno razmišljati. I onda vam treba još jako puno na svetu misu doći, da naučite živjeti i da shvatite
što to znači biti učenik Isusa Krista. Amen.